Andreja Plenkovića koji je zajedno sa potpredsjednikom Vlade i tri ministra došao obići Požeško-slavonsku županiju, uvjeriti se u razmjere štete koji su nas zadesili 25. lipnja. Mi smo danas evo preliminarno malo razgovarali i oko toga koji su to iznosi štete. Sve su štete toliko velike, više prošli put smo razgovarali da se radi o desecima milijuna kuna, sad su štete u stotinama milijuna kuna i to je nešto što sigurno Požeško-slavonska županija ne može sama sanirati sa svojim općinama i gradovima. I jako, jako nam je značajna i bitna podrška Vlade Republike Hrvatske i našeg predsjednika Vlade i njegov današnji dolazak, kao i dolazak ministara koji su bili u Požeško-slavonskoj županiji od zapravo subote do danas nekoliko puta. I evo, jako nam je bitna i hvala za odluku koju će Vlada donijeti na sjednici već u četvrtak vezano za prvi paket pomoći Požeško-slavonskoj županiji. Danas smo od predsjednika Vlade i ministre upoznali sa stanjem nakon ove dvije elementarne nepogode, najprije 6. lipnja poplava bujičnih, a 25. jake tuče. Rekli smo predsjedniku i ministrima da grad Požegi ima 1700 objekata stambenih koji su oštećeni, uglavnom krovovi, stolarija, fasade, i gdje je pomoć doista nužna i nužno je da bude žurna, da ne nastanu kod eventualnih kiša neke nove štete. Također rekli smo da prethodnoj elementarnoj nepogodi, dakle onim bujičnim poplavama, da je na stambenim objektima bilo 7,5 milijuna kuna štete i zamolili pomoć u saniranju ovih žurnih šteta. Naravno, ima puno šteta i na gospodarskim objektima, oko 65 milijuna kuna, i to su veliki gospodarski pogoni. Isto tako na poljoprivrednim površinama, automobilima itd. Županici, gospođi Antonijom Jozić, Požegu gospodinu Glaviću na gostoprimstvu danas. Naravno da je cilj našeg posjeta i ministara koji su sa mnom ovdje, uz prvi onaj posjet nekoliko ministara iz Vlade u subotu ujutro, bio da neposredno u razgovoru sa županicom, zamjenicima župana, gradonačelnicima, načelnicima, osobito Jakšića i Kaptola, čujemo kakve su procjene šteta nakon ove elementarne nepogode koja je pogodila ovdje Požeško-slavonsku županiju. Shvaćamo da kako uvid u situaciju traje, tako su i procjene o štetama sve veće. Mi ćemo na Vladi u četvrtak, temeljem zahtjeva koji će biti proslijeđen sutra od strane županice u ime gradova i općina, donijeti prve odluke kako bismo pomogli ljudima, prije svega na saniranju šteta koje su se dogodile, na saniranju šteta nastalih na poljoprivrednim kulturama koje su značajne, i onda ćemo s vremenom naravno nastojati dati dodatni doprinos da se sanira sve ovo što se ovdje dogodilo. Bitno da je riječ o bujičnim poplavama s početka lipnja i od dole preko 25. lipnja. Ja sam odmah po dolasku u petak iz PIXSELL-a u Milano shvatio što se ovdje događa u vijestima, razgovarao sa županicom, sa gradonačelnikom, dogovorili smo da delegacije dođu i sada sve službe rade na tome da pošaljemo važnu poruku sa sjednice Vlade u četvrtak ovdje prema svim našim sugrađanima u Požegi.